Svaka dobra vijest za naše bogate gledatelje je da imamo čak 60% siromašnih. Da, nedavno je predstavljeno istraživanje Europske komisije o stopama siromaštva i prema njemu u Hrvatskoj čak 60% građana ulazi u kategoriju apsolutno siromašnih. Prema kriterijima Europske komisije, veću stopu apsolutnog siromaštva od Hrvatske u Europskoj uniji jedino ima naša bratska i prijateljska Rumunjska, koja je uvijek tu i na koju uvijek možemo računati kad nam netko treba držati leđa. Kod njih je stopa apsolutnog siromaštva 65%. Ovo izvješće o kojem govorimo sada u Hrvatskoj nije privuklo neku pozornost. Nema ga ni na televiziji, ni u novinama. U Hrvatskoj ga je objavio jedino ekonomsko-analitički portal ideje.hr. Ali i ne treba dizati neku galamu zbog toga. Svi znamo da siromašnima pripada kraljevstvo nebesko. Pa siromašnim onda i nije sad neka frka, živaće cijelu vječnost. Ali dobro je znati da naši bogati gledatelji koji neće ući u to kraljestvo sad mogu odahnuti na miru, se posvetiti uživanju u ovom kraljestvu zemaljskom, jer što je više siromašnih, njihovo će kraljestvo zemaljsko biti veće i bogatije. Sektoru naše pakete vrijedne 6 nekoliko godina i građani, i gospodarstvo, i najranjivim skupinama, i umirovljenicima, i ribarima.